Dobrodošli u virtualnu učionicu na otvorenom. Možda ste se kad šetali i vidjeli ovako u daljini, kao tu, brdo koje djeluje plavkasto, zato što je dalje od nas. Znači to brdo nije plavo jer je neko išao sa sprejem i bojao onako svaki list da nama djeluje plavkasto, nego je plavkasto između nas, znači koji to gledamo, odnosno našeg oka i tog brda su slojevi zraka i dođe do određenog pomaka boje prema plavom, odnosno onako boje nam djeluju hladnije. Znači predmet koji je dalje od nas, čim je dalje djeluje onako više hladan. To mi koristimo kad slikamo, znači kod kolorističke perspektive želimo dobiti dojam dubine prostora tako da koristimo boje. Znači tople boje su za stvari koje su nam bliže, to je obično u recimo najdonjem dijelu slike, recimo prvi plan to zovemo, ono što je iznad, to nam je recimo drugi plan, to je malo već hladnije i ono što je iza, kao recimo ajde barem 3 plana imamo, to nam je još dalje treći plan, znači još hladnije. Na ovome krugu boja si možemo pogledati, kao za one koji su zaboravili, koje su boje tople, koje su boje hladne. Najjednostavnija podjela je da je ono sve što je na crveno toplo, sve što je na plavo hladno. Ako si baš ne možemo zapamtiti, sjetimo se šta se desi kad okrenemo vodu, znači kad otvorimo slavinu i okrenemo vodu recimo na crveno. Ako majstor nije krivo spojio, doći će topla voda. Znači sve što je na toplo, znači crvena, žuta, narančasta, to nam je topla boja i to koristimo znači za prvi plan, drugi plan, za stvari koje su nam bliže. Sve što je na plavo, znači plavo ljubičasto, to nam je hladna boja. Sad šta je s ljubičastom? Ljubičasta je spoj plave i crvene i sad zavisi ako je pola recimo. Znači ta ljubičasta onda bi mogla biti recimo i topla i hladna, zavisi šta će biti oko nje. Ali recimo ako je više crvene u toj ljubičastoj, onda nju recimo računamo kao toplu boju. Pogledat ćemo si nekoliko primjera kako bi mogli organizirati znači, svoj prostor na slici, taj naš krajolik koji gradimo malo po malo i podijeliti ga na prostorne planove. Znači recimo treba nam barem 3 prostorna plana, ali možemo ih imati više. Na prvom primjeru vidimo drvo koje je u prvom planu, znači to drvo je veliko, ono ima više detalja, tu ćemo koristiti tople boje. Sljedeći, znači brijeg drva koja su manja, brijeg poslije drva koja su još manja, poslije njih recimo stavimo par brda i još možda koje brdo iza i znači svaki sljedeći plan radimo sa sve hladnijom bojom. Druga mogućnost je raditi krajolik koji je u biti panorama grada, znači zamišljeni neki grad ili si možete pogledati na internetu, ne znam, panoramu nekog grada. Složiti si u prvom planu zgrade koje su malo veće, u drugom planu zgrade koje su malo manje, u trećem planu zgrade koje su još manje. Znači radimo na isti način kao i prije, znači prvi plan su tople boje, pa onda sve hladnije i za znači, treći plan ako imamo 3, ako nemamo više se stavimo recimo nešto plavokosto ljubičasto. Namjerno sam stavljao prozore, znači prozore u biti ne moramo crtu skici, njih možemo poslije samo sa kistom povući kad već kad obojimo zgrade, samo proći sa nekim kistom koji je ravno odrezan i izvući prozora. Ovdje sam ih namjerno nacrtao da se vidi da su znači, u svakom sljedećem planu zgrade manje i manji su prozori. Znači to nam odmah sugerira, znači to je svaki sljedeći plan je sve nešto dalje manje. I imamo treću mogućnost. Treća mogućnost je u biti morski krajolik, marina. Znači mi koji nismo s mora zaboravimo da kad radimo krajolik to ne mora biti uvijek znači bregovi, ne znam, šume, brda, može biti more. Znači ovdje vidimo u prvom planu recimo smo si samo zacrtali malo, to će nam biti plaža, tu ćemo napraviti neke tople boje, poslije ide more, ali to znači more možemo raditi sa različitim tonovima, znači da prvi dio djeluje malo topliji i poslije znači sve hladnije. Vidimo imamo mali otok, znači recimo njega bi mogli napraviti plavokosto ljubičastim, znači on je kao nešto daleko, tu nema detalja. I stavili smo si recimo 2 broda, mislim mogu ih biti i više, ovaj koji nam je bliži je veći, ovaj koji je dalje je manji. Pogledat ćemo si još primjer slike od André Deraina. Znači vidimo poteze toplih boja koje su u najdonjem dijelu slike, znači ti potezi su onako veći, to nam djeluje sve skupa kao da nam je bliže, kako nam se pogled onako diže, vidimo te kućice, znači još uvijek su tople boje i onda odjednom kontrast, znači to more koje je jako plavo i na desnoj strani ako primjećujemo iz ovih krošnji vidimo nešto kao otok. Taj otok je svjetlo ljubičast i vidimo znači on isto djeluje onako hladniji i djeluje kao da nam je dalje. Evo, na primjeru slike od autora Đure Politike ćemo pogledati kako izgleda jedan takav krajolik.
Znači vidimo da su u biti najtoplije boje u donjem dijelu slike i da tu ima više detalja, recimo to drva koja su u prvom planu su najveća i imaju ipak malo više detalja, znači nego drva koja su manje sitnija, koja znači djeluju kao da su nam dalje. Znači tople boje su u prvom planu najbliže, poslije kako se sve više odmičemo sve boje postaju hladnije i kao najhladnije je ovo more i nebo iznad njega. Znači kad počnemo raditi skicu, trebalo bi je raditi sa olovkom H. H je od engleskog hard, či taj grafit je tvrđi, manje će ga se prenijeti na papir, pa će nam biti lakše popravljati poslije ako se odlučimo da treba neki dio još doraditi. Znači nemojmo orati po papiru, jer možda ćemo brisati ili jednostavno preći još koji put neki dio koji popravljamo. Koristit ćemo tempere. Nećemo raditi previše detalja jer je tempera pokrivna boja, pa će nam biti pokriti sve te detalje koje smo radili. Recimo ako radimo drvo u prvom planu, nije nužno svaki listić iscrtati jer ga poslije onako pokrijemo sa temperama. Probajmo ne kopirati skice. Znači skice su tu u biti samo za primjer da vidimo, da krenemo razmišljati na koji način si možemo onako razdijeliti taj prostor i otprilike već zamišljati hoćemo stavljati gdje koju boju. Naravno papir možemo okrenuti vodoravno ili okomito, znači to vam je prvi odabir kompozicije. Što se tiče samog krajolika, znači vidjeli smo može biti panorama grada, može biti morski, mogu biti šume, znači ako neko voli crtati kuće mogu biti kuće, ako ne želi ne moraju biti kuće. Znači samo je to bitno da budu znači, hladne i tople boje odnosi i da bude odnos veličina.